Mostovi bi trebali spajati ljude, ali rat mijenja sve. Ruske snage koristile su ovaj most za prelazak, a Ukrajinci su ga na kraju digli u zrak. Ostaje kao uspomena na bitku za selo Bohorodične. Sada ovdje živi samo 22 ljudi. Preostali stanovnici prikupljaju pomoć u hrani. Svaki dan čekaju volontere da dostave obroke, a zatim ih raspoređuju onima koji ih željno čekaju. Ovdje nema struje, pa ne možemo kuhati i staviti namirnice u frižider. Trebamo svježu hranu svaki dan. Rečeno nam je da će most biti popravljen sljedeće godine. Nekada je ovdje živjelo 800 ljudi, među njima više od 100 djece. Ljeti bi se porodice okupljale uz rijeku. Ta su ljeta sada daleka uspomena. Sve što sam imao napravio sam sam. Naravno da ću se vratiti. Ovo je moja domovina, kako da je napustim. Rusi su to napravili. Na neki način sam sretan što je sve izgorjelo i ruske snage nisu mogle ostati. Imao sam plastenik, stoku, sve. Obnovit ću sve. Na svakoj zgradi mogu se vidjeti rupe od metaka. S druge strane bojnog polja su sela koja nose ožiljke rata. Vlasti se suočavaju s izazovom zbrinjavanja onih koji su ostali. Ali obnova još ne može početi. Borbe dalje na istoku su intenzivne. Život ovdje je veoma težak, a ljudi nemaju tekuću vodu. Zahvalan sam humanitarnim organizacijama koje nam donose hranu. Nisam ni zamišljao ovoliku pomoć. Pokušat ću obnoviti svoju kuću, ne znam kako, ali ću početi raščišćavati ruševine. Na brežuljku s pogledom na selo stoji ruski tenk iz kojeg je pucano na stambene objekte, ali kao i domovi ispod njega, ovaj tenk ima istu sudbinu. Razlika je u tome što će ukrajinski domovi na kraju biti ponovno izgrađeni, a ruski tenk će sakupljati hrđu.